Hvaljeni Isus i Marija, dragi slušatelji, ulazimo u duhovne vježbe u adventu došašću. Ove duhovne vježbe nose naslov prihvatiti Božju prisutnost u svoje živote. Hodati ovom veličanstvenom stazom prisutnosti Božje, gdje duša putuje sama sa samim. Ove riječi svete Elizabete od trojstva čine ulaz u predvorje naših adventskih duhovnih vježbi. Doista tijekom ovog vremena pripreme za svetkovinu Božića hodamo prema Betlehemu. To je mjesto rođenja Spasitelja. To je mjesto gdje se Sin Božji predstavio našoj zemlji, cijelom čovječanstvu. Kako bismo ga tamo mogli susresti? Ali ta Božja prisutnost u našem svijetu nije bila djelotvorna samo u jednom trenutku prije 2000-ljeća, niti samo na jednom mjestu, onom u zemaljskom životu Isusa Krista. Od sada, svugdje i u svakome mjestu, ovdje i sada, Bog nas poziva da ga susretnemo, da otkrijemo da je prisutan u nama i među nama. Hodajući prema Betlehemu, mjestu prisutnosti Sina Božjega, novorođenog djetešca u jaslicama, otkrivamo da nas Bog poziva da prihvatimo njegovu prisutnost u svakom trenutku našega života. Živjeti u Božjoj prisutnosti goruće je srce karmelske duhovnosti. To je milost koju njezini članovi iz dana u dan nastoje prihvatiti. To je poziv čiji plamen žele prenijeti svima. Kada je sveti Albert Jeruzalemski dao pravilo našoj prvoj braći na gori Karmelu, koji su bili pustinjaci, ovako je izrazio kakav bi bio njihov poziv u crkvi. Dan i noć razmatrati o zakonu Gospodnjem i bdjeti u molitvi. Ove riječi danas čine jezgru karmelskog pravila. Već je karmelski patrijarh sveti prorok Ilija u Starom zavjetu uzviknuo: živ je Gospodin Bog Izraelov, pred čijim licem stojim. Biblija nam ne govori mnogo o Ilijinom podrijetlu, ali njegova svijest o životu u Božjoj prisutnosti svojevrsna je njegova osobna iskaznica. Dugo nakon Ilije, u uzoru novoga saveza, Zaharija, otac svetog Ivana Krstitelja, bio je taj koji je kliktao od radosti kad se približio dolazak Mesije, pjevajući: blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, koji pohodi i otkupi narod svoj. I nastavlja da mu služimo u pravednosti i svetosti kroz sve dane života našega. Dakle, sva biblijska objava predstavlja poziv na dobrodošlicu Božjoj prisutnosti, na prihvaćanje Božje prisutnosti u našem životu. I za nas koji se pripremamo za slavlje Božića, kakva bi korist bila od sjećanja samo na dolazak Isusa Krista u tijelu prije 2000 godina ako ne bismo dočekali njegovu prisutnost u našim životima danas? Kao što je mistik iz 17. stoljeća Angelus Silesius rekao: ako bi se Krist 1000 puta rodio u Betlehemu, kad se ne bi rodio u vama, uzalud bi se rodio. U petak 25. studenoga, za prvu nedjelju došašća, bdijući u nadi, iščekivat ćemo onoga koji dolazi pod vodstvom svete Terezije Avilske. Na drugu nedjelju došašća sveti Ivan od Križa će nas poticati da se obratimo, da bismo dočekali onoga koji dolazi. Na treću nedjelju došašća, prosvjetljeni od svete Terezije iz Lizjua, male Terezije, razlučivat ćemo u svojim životima djelovanje onoga koji dolazi. Za četvrtu nedjelju došašća poučava nas sveti Josip da prihvatimo nevjerojatan dar onoga koji dolazi. I napokon na Božić sa blaženom djevicom Marijom živit ćemo u prisutnosti Božjoj i danas i svaki dan svojega života.
Otajstvo Božića je otajstvo Boga koji se uprisutnjuje u našem čovječanstvu, u našem životu za naše spasenje. Prisutan u betlehemskim jaslicama prije 2000 godina, Isus Krist je prisutan ovdje i sada među nama i u svakome od nas. Tijekom ove adventske duhovne obnove ići ćemo u školu svetaca Karmela kako bismo na nov način prihvatili ovu Božju prisutnost u našim životima. Hodajmo dakle ovim veličanstvenim putem Božje prisutnosti.